Evo, kolegice i kolege, srdačno vas pozdravljam u Hrvatskom institutu za povijest. Mi smo danas odlučili predstaviti vam Centar za kulturološka i povijesna istraživanja socijalizma koji je osnovan u okviru sveučilišta u Puli. Ja sam planirala prvo vam nešto više reći o samom osnivanju centra, ali onda sam zapravo shvatila, s obzirom da su kolege ovdje, među njima i osnivači toga centra, da je bolje da njima prepustim riječ. Naime, s nama su danas docent dr. Igor Duda, Boris Koroman asistent i Igor Stanić doktorant. Prema onome što sam ja pročitala o centru, dr. Duda i kolega Koroman su spadaju među osnivače ovoga centra. Htjela bih reći da smo mi, dakle, Hrvatski institut za povijest, već sklopili ugovor o suradnji sa centrom, s obzirom da centar njeguje, dakle, interdisciplinarni i multidisciplinarni pristup, a s druge strane, s obzirom da naš odjel za povijest 20. stoljeća, odnosno za suvremenu povijest, je kadrovski i najjači odjel, smatramo da se ovdje otvorio put jednoj dobroj suradnji u budućnosti. Sada vam više ne želim oduzimati vrijeme, odnosno ne želim kolegama oduzimati vrijeme da vam predstave svoj centar. Žao mi jedino što nas u ovom trenutku nema više, ali očito se uvijek poklopi u 12. mjesecu kada se nešto organizira, da se još na 5 mjesta u gradu nešto događa. Evo, hvala vam i riječ prepuštam kolegama iz Centra za kulturološka i povijesna istraživanja socijalizma. Dobar dan svima i hvala lijepa na riječima dobrodošlice. Nadam se da ćemo uskoro moći mi uzvratiti tu dobrodošlicu u Puli i da institut može doći na Pulsko sveučilište, predstaviti svoju djelatnost, svoja izdanja dolje u našoj dvorani. Dakle, pozdrav svima još jednom. Ja sam Igor Duda, jedan od suosnivača centra zajedno s kolegom Koromanom. Čuli ste već u kojem sastavu ovdje jesmo. Dvoje nam kolega nedostaju, nažalost, spriječile su ih druge, što zdravstvene, što obaveze drugih naravi, ali mislim da ćemo i mi danas ovdje reći sve ono što bi i oni rekli da su s nama. Nekako je u prosincu, dakle, baš sada u ovo doba godine, mislim da se popunjava točno razdoblje od 2 godine, jer smo prije 2 godine u ovo vrijeme počeli prve razgovore. Dakle, nas četvoro, Boris, kolegica Lada Duraković, kolega Andreja Matošević i ja, prve razgovore o osnivanju ovoga centra. Iz tih razgovora zapravo proizlazi i uopće narav toga puta osnivanja centra. Dakle, centar nije nastao odozgo, centar nije nastao nekakvom inicijativom, ne znam, rektorata Pulskog sveučilišta ili nekakvim signalom iz Ministarstva znanosti ili ne znam odakle. Dakle, jednostavno se dogodilo da je nas četvero bilo na sveučilištu u Puli, da jesmo svi zadnjih nekoliko godina radili na temama koje se tiču socijalizma, kolegica Lada Duraković na muzikološkim istraživanjima odnosa glazbe i ideologije, kolega Andreja Matošević se bavio rudarima i radnicima, kolega Koroman završava svoj doktorat i bavit će se vezom socijalizma i postsocijalizma na području književnosti, tranzicijske književnosti, ali i ove, dakle, književnosti koja je nastala u razdoblju socijalizma. I ja sam, dakle, se bavio zadnjih 10 godina društvenom povješću, povješću svakodnevice socijalističke Hrvatske. Dakle, kada smo shvatili da imamo nekakvu kritičnu masu, dovoljno jaku, pomislili smo da bi bilo dobro ostvariti nekakav zajednički sinergijski učinak. Dakle, da svi zajedno udružimo snage i da ova naša individualna istraživanja jednostavno okrupnimo, stvorimo nekakvu barem malu lavinu koja onda može pod tim zajedničkim kišobranom centra, pa onda još većim tim kišobranom ili suncobranom sveučilišta možda bolje funkcionirati i biti vidljivija u ovoj akademskoj, a onda i široj javnosti. Tada smo već, dakle, u prosincu 2011. godine razgovarali po prvi puta s tadašnjim rektorom sveučilišta, profesorom Robertom Matijašićem, dobili od njega zeleno svjetlo i krenuli u proceduru, dakle, pripremanja centra, pisanja elaborata,
kontaktiranje recenzenata koji će ocijeniti taj elaborat. Prošli smo sva ona tijela sveučilišna koja moramo proći, Odbor za znanost, Odbor za kvalitetu, i na kraju smo u srpnju 2012. godine stigli s tim dokumentima do Senata sveučilišta, pa je onda tako i Senat, dakle 9. srpnja 2012. svojom odlukom i osnovao centar. Samo osnutak centra ne znači da nas četvero koji jesmo u centru više ne radimo na svojim odjelima. Dakle, Pulsko sveučilište je integrirano sveučilište kao i Zadarsko i Dubrovačko. Ovi fakulteti koji jesu ranije postojali pod Riječkim sveučilištem se jesu 2006. udružili, reformirali se i postali zapravo odjeli pod jednom pravnom osobom sveučilištem. Pa dakle, mi i dalje djelujemo, ispunjavamo sve one obaveze koje smo imali do tada u nastavi i drugdje na našim odjelima. Kolega Koroman i ja smo na odjelu za humanističke znanosti, ja na odsjeku za povijest, on na odsjeku za kroatistiku, kolegica Lada Duraković je na odjelu za glazbu, a kolega Andreja Matošević na odjelu za studij na talijanskom jeziku, dakle, gdje kao antropolog drži nešto nastave, ali pokriva i cijelo sveučilište sa svojim temama. Dakle, iz ovih naših istraživačkih interesa proizlaze i teme kojima se centar trenutno bavi. Dakle, mi doista, s obzirom na sastav trenutni, pokrivamo teme povijesti, etnologije, antropologije, kulturalnih studija, književnosti i muzikologije. U budućnosti se naravno te teme mogu širiti, dalje razvijati s obzirom na promjene u sastavu centra, nadamo se mogući rast centra i tako dalje. Ono što je još, dakle, važno reći, osim nas četvero koji jesmo osnivači centra i odlukom rektora i djelatnici u samome centru, imamo i dvoje suradnika, ili imali smo dvoje suradnika. Dakle, iskoristili smo, pripremili program dobar i iskoristili onaj model, onaj popularni model 1600 kuna, nažalost drugih mogućnosti nije bilo. Imali smo dvoje stručnih suradnika, kolegica Anita Buhin nas je, je malo ranije, dakle, prekinula je taj svoj staž zbog lijepog razloga. Dakle, dobila je stipendiju za doktorski studij u Firenci na European University Institutu. Kolega Igor Stanić, koji je u Zagrebu na doktorskom studiju, a inače oboje su bili naši studenti u Puli, završili povijest. Dakle, kolega Stanić još s nama do ožujka kada taj ugovor istječe. Između nas četvero koji jesmo i suosnivači centra, dakle, dogovor je takav da se izmjenjujemo na poziciji voditelja centra. Dakle, nastojimo djelovati što demokratičnije, nastojimo da svi što je više moguće budemo uključeni u ovo administrativno vođenje centra, pa je dogovor da se svake godine zapravo rotiramo. Ja sam bio prvi voditelj centra u toj prvoj godini djelovanja, trenutno je to kolega Andreja Matošević. Dakle, osim ove istraživačke djelatnosti koja je doista ono središnje čime se moramo baviti i želimo baviti putem naših istraživanja, osobnih, zajedničkih istraživanja, istraživačkih projekata, objavljivanja knjiga, postoji sve ono pomoću čega djelatnost centra i naš samih postaje, naravno, kao i svakoj sličnoj ustanovi, vidljivija u javnosti. Dakle, organiziramo znanstvene skupove, prikupljamo knjižni fond. Evo, ovih godinu dana imamo već nekih 70-80 svezaka raznih izdanja od naših ustanova, partnera, suradnika, kolega koji nas podupiru. Dakle, ta kutija najprije bila mala, sad je malo veća, uskoro će nam i poštene police i ormar trebati za te knjige koje nam stižu. Dakle, prikupljamo ili ćemo sve jače i prikupljati u sljedećem razdoblju i audiovizualno i pisano, arhivsko gradivo, informacije o očuvanosti arhivskog fonda iz razdoblja socijalizma. Znate i sami da se s tim fondovima svašta događalo u proteklih 20 godina, nažalost mnogo toga je završilo na otpadu, a možda nije trebalo. To se posebno vidi kada se, recimo, želi doći do fondova pojedinih poduzeća koja su tada djelovala, pa onda svašta proživjela kroz pretvorbu, privatizaciju, i doista bismo željeli najprije lokalno, dakle, onda i šire u budućnosti stvoriti nekakvu bazu podataka, da ako arhivi nemaju podatke, da ih dobijemo mi ili da ih povežemo s onim što znaju arhivi i da vidimo gdje je što i gdje se što može dobiti.
Dakle, iz svih ovih naših istraživanja naravno proizlaze i predmeti na preddiplomskim i diplomskim studijima, na Pulskom sveučilištu, i ova istraživanja sva obogaćuju i taj program putem izbornih predmeta i naravno djelomično i onih obaveznih. Potičemo studente na pisanje seminarskih, završnih, diplomskih radova, pratimo ovo dvoje, ali i druge kolege doktorante koji s nama surađuju i nastojimo dakle da ova tema prodire i među one koji dolaze. Dakle, kažu i nama da mi svi skupa jesmo dosta mladi, ali smo svjesni da ima, barem Boris i ja, da ima naravno već puno i ovih koji su mlađi od nas i nastojimo i njima olakšati njihov put prema znanstvenim istraživanjima i nadamo se nekom znanstvenom uspjehu u sljedećim godinama. Dakle, ovo povezivanje doista nam je važno da se i osobno povežemo s kolegama koji se bave ovim temama koje nas zanimaju, ali je važno naravno i institucionalno povezivanje. U početku je naravno i ono krenulo putem osobnih kontakata. Dakle, za sada smo potpisali ugovore o suradnji naravno s Hrvatskim institutom za povijest, ali s još dva važna instituta. Jedan je također od nacionalne važnosti, ovdje u Zagrebu, Institut za etnologiju i folkloristiku, koji ima jak tim koji se bavi socijalizmom i postsocijalizmom, ali smo potpisali ugovor o suradnji s Institutom za studije istočne i jugoistočne Europe, to je ovaj IOS u Regensburgu, koji vodi trenutno profesor Ulf Brumbauer, i svi ti ugovori su važni jer zapravo omogućavaju, otvaraju nekakva nova vrata naravno koja individualna suradnja ne može otvoriti. Tu je onda razmjena publikacija, razmjena važnih informacija, suradnja moguća na projektima i slično. Naravno, ovi institucionalni kontakti šire se i putem mreže posebne koju razvijamo. Za sve kolege koje zanima djelatnost našega centra, o mreži ćemo reći nešto kasnije pri kraju ovoga predstavljanja. I naravno, svi nas pitaju postoji li nekakva važnost Pule u cijeloj ovoj priči. Naš prvi odgovor je bio ovako na prvu loptu ne. Dakle, mi se jesmo tamo dogodili u Puli, doista svi jesmo iz Pule, odstudirali smo koje kuda i vratili se onda natrag i zbog toga centar djeluje u Puli. Ali smo onda naravno razmišljali kao povjesničari i antropolozi i kulturnjaci i tako dalje i zapravo doista shvatili da postoji niz razloga koji Pulu čine dobrom mogućom referentnom točkom za ovakva događanja i istraživanja u budućnosti. Dakle, Pula, znate svi vrlo dobro, je prošla veliku transformaciju neposredno nakon Drugog svjetskog rata. Pula je gotovo u potpunosti zamijenila svoje stanovništvo, dakle te kulise su ostale, ali je ono, rekao bih, u 80-70% slučajeva ti glumci koji su prolazili tim kulisama jesu bili drugi ljudi. Dakle, Pula se tada nakon rata po prvi puta našla u tom državnopravnom okviru Hrvatske i Jugoslavije. Taj okvir je tada naravno imao socijalističku boju i to obilježavanje novoga teritorija je naravno imalo u sve to skupa, osim tog jakog i jugoslavenskog i jak socijalistički naboj, tim više što su u Puli onda djelovali i festivali jugoslavenskog igranog filma. Znate svi da su Brijuni u blizini, da su bili najvažnija predsjednička rezidencija, a također Pula je bila jak vojni garnizon. Dakle, sve to je utjecalo na formiranje nekih specifičnosti urbanih Pule koje su u mnogome doista promijenjene tijekom 90-ih, ali tragovi svega toga postoje i doista mislimo da povezivanje dakle lokalne i nacionalne povijesti, dakle činjenice da tamo postoje mjesta koja su važna i za nacionalnu i za međunarodnu povijest, od Pokreta nesvrstanih do svega ostaloga, činjenica da to sve postoji u našoj blizini, da to sve jesu potencijalna mjesta događanja koja mi možemo organizirati, radionica, znanstvenih skupova, radionica za znanstvenike, radionica za doktorante, za studente, razgovarati o svemu tome, o tim temama, dakle, i temama hladnoga rata, temama nesvrstanih, temama, dakle, visoke politike i svim refleksijama tih tema na društvenu povijest, kulturnu povijest, na svakodnevicu, razgovarati o svemu tome u Puli, moglo bi imati, dakle, jednu, ono, dodatnu težinu i dodati nekakvu vrijednost, čar možda svim tim razgovorima i raspravama. I sada zamisao nam je da zapravo prošećemo nekako kroz ove naše aktivnosti u proteklih godinu i pol od osnivanja centra,
Mislim da je dogovor da ova prva aktivnost ovoga pripada meni, da ja nešto ukratko o njoj kažem. Dakle, to je doista ovaj prva pojava centra u javnosti. Sredinom listopada 2012. godine organizirali smo tribinu o perspektivama kulturoloških i povijesnih istraživanja socijalizma. Pored nas iz centra gosti su nam bili kolege Tvrtko Jakovina s Filozofskog fakulteta, Ines Prica s Instituta za etnologiju i folkloristiku, kolege koji su bili recenzenti elaborata o osnivanju centra. Dakle, rezervirali smo jednu manju dvoranu u našoj zgradi. Iz dvorana je doista bila prepuna, interes je bio velik i studenata i ostalih kolega sa sveučilišta, bilo je tu i predstavnika medija, zainteresiranih građana, bio je s nama i rektor i mislim da je taj prvi izlazak centra u javnost, prvi trenutak u kojem su o centru pisali i mediji, prvi trenutak u kojem smo mi mogli reći, eto, sada postojimo, ovo su nam namjere, ovo nam je plan, ovako želimo djelovati, rekao bih da je sve to skupa tada u listopadu 2012. bilo jako dobro primljeno i naišlo na dobar odjek. Možda tada toliko toga nismo bili svjesni, ali svega ovoga što je slijedilo u sljedećih godinu i pol proizlazi da je taj sam početak bio doista, doista dobar. Eto, nakon toga, 3 tjedna kasnije, imali smo radionicu za suvremenu povijest. Budući da je kolega bio jedan od sudionika, mislim da može on preuzeti riječ kratko. Evo, lijep pozdrav svima. Dakle, nakon predstavljanja centra i tribine, dakle, nakon tog prvog koraka centra izlaska u javnost, u organizaciji Odsjeka za povijest i centra organizirali smo jednu radionicu pod nazivom Radionica za suvremenu povijest, na kojoj su izlagali diplomanti diplomskog studija povijesti Sveučilišta u Puli i donedavni studenti. Zamisao je toga bila da svi sudionici predstave svoje diplomske radove, a riječ je o radovima koji su od 2011. nastajali pod mentorstvom Igora Dude. I na skupu su nastupili Anita Buhin, Valentina Gržinić, Adriano Ivetić, Vedran Leutar, Ivan Vuk, Ivana Žufić i ja. Također trebala su nastupiti još 2 sudionika, međutim oni su zbog razno raznih drugih obaveza bili spriječeni. Prvi dan skupa je se održao na sveučilištu, riječ je bila o cijelom nizu izlaganja, a drugi dan skupa je bio rezerviran za posjet Nacionalnom parku Brijuni i rezidencijalnim objektima koji su bili svakako jedno od važnijih mjesta, od važnijih događanja u suvremenoj povijesti. Da, evo, meni je doista drago jer iz ove skupine koja je sudjelovala na radionici, dakle, to su prve 2-3 bolonjske generacije našega studija povijesti, doista je bio veliki val interesa za suvremenu povijest, tada među studentima mislim da je i skup, a reći ćemo nešto kasnije o zborniku koji smo objavili, doista pokazao njihovu kvalitetu, tim više što je zapravo 2/3 tih mladih kolega jesu sada na doktorskim studijima u zemlji i inozemstvu. Dakle, mislim da je i taj skup pokazao da smo mi s njima u Puli nekakav dobar temelj postavili i da su se uspješno upisali i nastavili dalje svoje studije od Firence, Budimpešte pa do Zagreba. Evo, Borisu sada dajem riječ. Evo, hvala, pa lijep pozdrav. Opet ponovo nekoliko tjedana kasnije, čini mi se u prosincu 2012. godine, odlučili smo se kao centar za jedan iskorak u izložbe ili u muzejsku djelatnost, neki od nas imaju iskustva i o tome. Zapravo je sama građa bila na neki način već pripremljena. Kolegica Lada Duraković, koja jeste muzikologinja ali i povjesničarka glazbe, ima za sobom nekoliko radova koji se tiču glazbenog života Pule u doba fašizma i kasnije u doba između 45. i 66. godine. Što zapravo znači ta priča o glazbenom životu i zašto je ona zanimljiva? Ona jeste dijelom priča o lokalnoj povijesti. Kolegica Duraković je imala pripremljene plakate koji su prikazivali taj glazbeni život Pule. Ali ona je na neki način pokazala i razlog zašto jedan od razloga zašto bi Pula mogla biti zanimljiva, zašto jeste zanimljiva zapravo kao neko mjesto na kojem se dogodio Centar za kulturološke povijesne istraživanja socijalizma.
ovom izložbom, znači ona nije nešto pretjerano atraktivno izgledala, jer to su prilično ovako jednostavno dizajnirani plakati, ali i putem legendi pričala je o jednu povijesnu priču o gradu koji je nakon što je jedan veliki dio stanovništva iz njega iselio, zapravo trebalo na neki ponovno način imaginirati i u njemu ili proizvesti kulturni život. Te su federalne i republičke vlasti ulagale strašno puno novaca i strašno puno energije da se organiziraju glazbeni festivali u areni, ogromni festivali, operni festivali i sl. To je bilo dva razloga zašto se to događalo. Jedan je bilo zapravo onaj ideološki gdje je trebalo prikazati da klasična glazba nije nekakva samo privilegije buržuazije i slično, dakle približiti nekom radništvu i ostalo i educirati ih na neki način za tu glazbu. A drugi je bio kontinuitet glazbenog života ili onog talijanskog stanovništva koje je ostalo. I to je jedna vrlo zanimljiva tema koja nije zapravo na neki način izlazi samo iz lokalnih okvira. Izložbu smo radili i u suradnji sa sveučilišnom knjižnicom u Puli, jer to njihovi su plakati se čuvaju kao njihova građa, djelomično i s Arheološkim muzejem Istre, i to je, izložba je značila jedan iskorak prema, akademski iskorak kroz muzealizaciju prema lokalnoj zajednici, tako da smo zapravo bili dosta vidljivi tim malim projektom. Evo, hvala, ne bi puno. I onda nastavili smo dakle s tim izlascima u javnost. Ovo je prosinac 2012. godine. Naime, u ljetu te godine uspostavili smo kontakt s pulskim sajmom knjiga, koji dakle svake godine mijenja svoju glavnu temu, i dogovorili da će taj socijalizam, odnosno tema socijalizam na klupi biti glavna tema ili jedna od glavnih tema sajma za 2013. godinu. Ovo je situacija od prije godinu dana, kada se na zatvaranju 18. sajma najavila tema 19. sajma. Odakle, dakle, interes za suradnju? Sajam je nastojao uspostaviti suradnju s akademskom zajednicom, dakle, pogotovo s pulskim sveučilištem, i na taj način podići dio sajamskih događanja na nešto možda drugačiju razinu, a nama je tada naravno bilo zanimljivo da taj svijet znanosti približimo što je moguće široj publici, dakle, onoj sajamskoj publici koja prati događanja i predstavljanja novih knjiga, novih projekata na samome sajmu. Tu smo našli zajednički jezik i sljedećih godinu dana, dakle, pripremali program koji je eto završio. Sajam je zatvoren prije par dana, a ova događanja vezana za nas jesu trajala 6 dana točno, prvih 6 dana sajma, dakle od 5. do negdje 11. 12. prosinca. O tome što smo radili na sajmu, dakle, nedavno, to ćemo reći, dakle, kad ovom našom kronologijom povijesnom na to dođe red. U prosincu prošle godine također smo još nešto organizirali. Naime, vidi se i po ovoj organizaciji izložbe i po još nekim drugim događanjima da smo sve ono što smo mi individualno radili posljednjih godina nastojali zapravo prikazati javnosti putem centra i na taj način pomoći i prepoznatljivosti centra u Puli, a i šire. Kolega Stanić i ja smo surađivali s HRT-om, s Hrvojem Juvančićem s HRT-a na toj dokumentarnoj seriji Godine za pamćenje. Ona je negdje prije godinu dana imala svoju premijeru na HRT-u. Obrađene su 3 godine u polusatnim epizodama, 64., 5. i 6. i evo upravo sada kreće priprema za sljedeće 2 epizode, 67. 68. A što je serija radila u Puli, hoćeš ti u 2 rečenice? Pa mogu, mislim, to je bio jedan posljednji događaj centra u 2012. godini. Predpremjerno su prikazane te 2 epizode i sigurno je ovo bio jedan od najposjećenijih događaja koje je centar organizirao. Kino Vali u Puli je bilo ispunjeno do kraja i ukratko nakon prikazanih epizoda uslijedilo je kratko obraćanje redatelja Hrvoja Juvančića, Igora i mene, i jedna kratka zakuska na kraju svega. Evo, toliko. Da, može. Evo, mislim, početkom 2013. godine u sklopu
jedne mini suradnje centra i povijesnog i pomorskog muzeja Istre, pokrenuta je akcija prikupljanja osobnih predmeta iz razdoblja 45-90. Riječ je o razno raznim mini papirnatim i sličnim predmetima kako bi se upotpunio fundus povijesnog i pomorskog muzeja. Akcija još traje, tako da ishod pratimo trenutno. Da, ovo je fotografija iz nečega što je u Pulu došlo nakon zagrebačke premijere. Dakle, ova serija Godina za pamćenje imala nacionalnu premijeru u Puli i ovdje se je dogodilo obrnuto. Naime, ja sam surađivao s kolegicom kustosicom Jasminom Bavoljak iz Galerije Klovićevi dvori i cijelom ekipom, nas desetak suradnika, na pripremi izložbe Refleksije vremena 45-55 koja je bila postavljena negdje točno prije godinu dana u Klovićevim dvorima. Ta izložba je u nešto promijenjenom, prilagođenom obliku otvorena i u Puli u ožujku ove godine i bila otvorena negdje do početka svibnja. Opet smo onda, dakle, osim pored toga što sam ja sudjelovao u izložbi u toj ekipi, desetak kolega koji su pisali tekstove za izložbu, tekstove za katalog, dogodilo se i to da je izložba prepoznata i šire, pa tako doista moramo reći nije naš centar kumovao dolasku izložbe u Pulu, dogodila se kvalitetna komunikacija između Klovićevih dvora i Arheološkog muzeja Istre koji ima ovaj doista prekrasan, suvremen, nedavno otvoren prostor u bivšoj crkvi, dakle to je prostor galerije Sveta Srca, i u takav prostor doista mogu doći iznimne i svjetske i kvalitetne izložbe, a ono što je centar radio, dakle tada tijekom te izložbe, eto Boris, mislim, možeš. Zapravo samo kratko, u tijekom trajanja izložbe organizirali smo javna predavanja svakoga tjedna, po dva predavanja, mi iz centra, znači kolegica Buhin koja nije ovdje, pokrivali smo različite teme, znači od općenito nekakvog uhodavanja socijalizma preko teme socrealizma, umjetnosti, odnosa sa Katoličkom crkvom, uloge sporta, samoupravljanja, pa do jednog od onih značajnih tema odnosa modernizma i umjetnosti. Dakle, osim nas iz centra, sudjelovali su tu dakle povjesničar Stipan Trogrlić, kao i Leonida Kovač, iz povjesničarka umjetnosti. I zapravo pokazalo se da za tu kombinaciju izložaba sa organiziranim javnim predavanjima postoji izniman javni interes u Puli, što nas je onako možda malo, ali vrlo, vrlo ugodno iznenadilo. Dakle, nakon ovih izlazaka u javnost vratili smo se sa događajima na sveučilište, tako je organizirano jedno gostujuće predavanje Pavela Kolara sa European University Institute iz Firenze. Tema njegovog izlaganja bila je o žene na vješalima, u tako nešto se čini mi se zvalo, da, u biti o ženama zločinkama iz komunističkih zemalja. Predavanje je bilo iznimno zanimljivo i posjećeno od strane studenata i nakon toga je uslijedila i kratka rasprava. Ovo je također sljedeći događaj, nekoliko, čini mi se, dva tjedna nakon gostujućeg predavanja Pavela Kolara. Riječ je o predstavljanju knjige Snježane Korem, Politika povijesti u Jugoslaviji. Na predstavljanju su govorili Damir Agičić, Igor Duda i autorica. I ovo je ponovno događaj, dakle vraćanje u kino. U suradnji kina i centra organizirali smo prikazivanje dokumentarnog filma Darka Bavoljaka Goli otok. Jedno predavanje koje također, prikazivanje koje također izazvalo veliki interes i zanimljivu raspravu svakako nakon prikazivanja. I onda smo se prije ovog ljetnog odmora malo okrenuli opet studentima. Organizirali smo studentski seminar pod nazivom 6 desetljeća Pula i filmskog festivala. Uputili smo poziv odsjecima za povijest, dakle diljem Hrvatske, odsjecima za kroatistiku, slavistiku, kulturologiju u Rijeci i sličnim ustanovama, i okupilo se nekih desetak studenata, preddiplomaca, diplomaca, koji su imali što reći, dakle, o toj vezi Pula i filmskog festivala koja traje 6 punih desetljeća, dakle ove godine
godine je bio 60. festival u nizu. Evo, potporu su nam izrazili i kolege iz ustanove Pula Film Festival, bio je tu umjetnički ravnatelj Vidačković, uvodno predavanje je držao kolega Nikica Gilić, Filozofskog fakulteta, i pokazalo se opet da i ovakvi događaji pobuđuju interes i da naravno i studenti jesu ti kojima se i u budućnosti onda namjeravamo baviti na sličan način pomoću sličnih radionica, naravno uvijek s nekom drugom aktualnom tematikom. I kad smo već kod studenata, spomenuli smo prije onu radionicu za suvremenu povijest koja se održala u studenom 2012. Mogu ja dvije rečenice onda ovome. Dakle, radionicu čiji je konačni proizvod ovaj zbornik. Zbornik je zajedničko izdanje sveučilišta u Puli, izdavačke kuće Srednja Europa. Predstavili smo ga, to je ova fotografija s predstavljanja, u početkom studenoga, dakle točno godinu dana nakon radionice na sveučilištu. Dakle, bio je tu i profesor Agičić, bio je kolega Klasić, a eto, kolegica koja tamo se nazire na zidu je kolegica Anita Buhin, koja nam se preko Skype-a javila iz Firence, gdje je na doktorskom studiju, pa je ona uživo mogla pratiti predstavljanje i reći nešto o svemu tome i o svome radu na uređivanju knjige. I ovo nas sada dovodi do kraja ove kronologije, dakle do ovoga događaja koji je netom završio, velike međunarodne konferencije znanstvenoga skupa Socijalizam na klupi, kulturološke i povijesne interpretacije jugoslavenskog i postjugoslavenskih društava, koji se od 5. do 7. prosinca održavao na sveučilištu. Poziv smo uputili u siječnju i očekivali smo da će to biti skup od nekih 30-40 sudionika, gdje ćemo možda u dvije sekcije ili svi zajedno tri dana sjediti i razgovarati, svi jedni druge slušati, ali je interes bio doista veći od svih naših očekivanja. Bilo je preko 100 prijava u tom do travnja, dakle kada je istekao rok za prijave. Na posljetku je u Pulu došlo blizu 90 sudionika. Dakle, iz Hrvatske, sa svih 7 hrvatskih sveučilišta, iz velikih nacionalnih instituta, ovoga Instituta za etnologiju i folkloristiku, Instituta za povijest umjetnosti, sa Pilara, bilo je naravno kolega sa sveučilišta instituta iz ovoga postjugoslavenskog prostora, bilo je kolega koji se našom poviješću bave, dakle, a koji su inače dakle potpuni stranci, rekli bismo, a ovaj dio i ove teme su im jednostavno predmet znanstvenog interesa. Doista smo zadovoljni odazivom, zadovoljni smo kako je cijeli skup protekao, i važno je, mislim, i to reći da je, dakle, oko polovica sudionika je bila iz Hrvatske, ali drugom optikom gledano, oko polovica sudionika jesu bili doktorandi, dakle, koji polaze poslije diplomske studije u Hrvatskoj ili u inozemstvu, i mislimo da ta polovica sudionika govori mnogo o svježini teme, dakle, i svježini interesa, jer svi oni već pišu ili će, dakle, pisati, ako su na početku studija, i svoje doktorske disertacije na ove teme, pa se nadam da ćemo u sljedećih nekoliko godina imati ono tisuće i tisuće zanimljivih stranica na ove teme, dakle, kojima se bavila i konferencija. Mislim, Boris, možeš ti nešto reći možda više o temama? Možda samo dvije rečenice kratko, da je konferencija zapravo zaista pokazala i povijesni i kulturološki pristup. U četiri usporedne sekcije, jedna i pol su bile strože gledano, možda čini mi se povijesti, posebno nešto je manje bilo sekcija koje su se bavile, recimo, visokom povijeću, bilateralnim odnosima. Teme kao što su samoupravljanje, primjerice, bile su izdvojene u nekakvim sekcijama, ili industrializacija, automobilska industrija, ekonomske teme, omladinske radne akcije, možda su neke od strože povijesnih tema, premda teško je bilo, jel, doista smo bili izmiješani, ali bilo je zapravo prilično kulturoloških tema. S druge strane, znači, interpretacija, jel, odnosa tijela i socijalizma, filmskih umjetnosti, umjetničkih tema, odnosa, molim, arhitektura, da, svakako, ona ta priča o modernizmu i arhitekturi ili uopće odnosu umjetničkih praksi i ideologije. Ali ono što je Igor rekao, zapravo se pokazalo da na jednom širem
dosta širem europskom sada prostoru, postoji izniman, neočekivan interes, gotovo generacijski za ovaj tip tema i za i povijesne i kulturološke interpretacije pristupa ili epistemologiju koja ih obuhvaća. Evo, Boris, možeš. Da, razgovarali smo zapravo i jedna od djelatnosti jeste izdavačka djelatnost. Pokrenuli smo biblioteku koju smo nazvali OCK Pisarnica. Ima dosta suizdavačkih momenata, znači Centra za kulturološka i povijesna istraživanja. Prva od knjige je zapravo e-publikacija, CK Pisarnica broj 1, jeste katalog izložbe glazba narodu, pulski glazbeni život, koji smo spomenuli ranije. Druga knjiga jeste, evo ovdje, ova radionica za suvremenu povijest, koju su zapravo vrlo suvereno uredili pod glavnom uredničkom kapom Igora Duda, Anita Buhin i Igor Stanić. I vidjeli smo i slajd sa predstavljanja te knjige. Ne znam, samo vidajte malo. Teme, samo ovoga, evo, koji su radovi u ovome zborniku zastupljeni. Ivan Vuk, doktorant u Zagrebu, pisao je odnosu Narodnog vijeća Slovenaca, Hrvata i Srba prema Međimurju krajem 18. godine. Kolega Igor pisao je o društveno-ekonomskom položaju radničke klase u Hrvatskoj 50. godina. Saša Vezegić, koji je eto poslije pulskog studija završio master u Budimpešti i sada negdje upisuje doktorat, pisao je o političkim, društvenim i gospodarskim reformama u Jugoslaviji 60. godina. Kolegica Valentina Gržinić imala je naslov Jugoslavensko trojstvo, rad mladosti Republika, obilježavanje socijalističkih praznika u Istri. Kolegica Anita Buhin, dakle ova naša kolegica koja je sada u Firenci, naslov njezinog rada bio je Offside zamka za televiziju, sukob nogometne i medijske politike u socijalističkoj Hrvatskoj 60. i 70. Kolega Predrag Bosić, na turizam u povijesti istarskog turizma od 60. do 90. godine. Ivana Žufić, naslov njezinog rada je Jugoslavija 1989. godine, pogledi hrvatskog tjednika Danas i srpskog tjednika Nin. Kolega Adriano Ivetić, koji je također ovdje na doktorskom studiju, pisao je odlasku Jugoslavenske narodne armije iz Pule 91. godine. I kolega Vedran Leutar o utjecaju političkih promjena na društvo u Hrvatskoj nakon raspada Jugoslavije. Da, CK Pisarnica broj 4 je knjiga sažetaka sa znanstvenog skupa, mislim, tako da se zapravo sada bi se vratio na CK Pisarnicu broj 3. Riječ je o zborniku koji je uz suizdavače Sajam knjige u Istri, dakle Sveučilište Jure Dobrile, uz suizdavače Sajam knjige Istri i nakladniču kuću Srednja Europa, izašao kao zbornik radova vezan uz znanstveni skup Socijalizam na klupi kulturološke i povijesne interpretacije postjugoslavenskih društava. A riječ je zapravo o nekom pozvanom zborniku, pozvanih predavanja, 11 tekstova autora koji su urednici Lada Duraković i Andreja Matošević, zapravo jedno šire uredničko vijeće, ili prepoznali da bi mogli napraviti zanimljive priloge. Dakle, oni su pozvani i tako je nastao ovaj zbornik koji volimo zvati knjiga, koji je također kako bi rekao, zapravo i povijesno, ali i kulturološki ponovo određene. Autori tekstovi koji se mogu naći u njemu su tekstovi Ivane Dobrivojević, dakle industrializacija kao imperativ, ekonomska politika partije 45. do 55. Zatim profesor Tvrtko Jakovina je pisao o odnosu Jugoslavije sa susjedima Jugoslavije, balkanske zemlje 70. i 80. Igor Duda o izgrađivanju pionirske tradicije u Hrvatskoj 50. godina, Andreja Matošević o politici pokreta za visoku produktivnost, Nebojša Jovanović s temom seksologija muške homoseksualnosti, film u socijalističkoj Jugoslaviji, te Ana Kladnik koja istražuje nove paradigme u metodologiji, na primjeru istraživanja naselja u socijalističkoj Sloveniji. Maša Kulanović
istraživala, odnosno dala je prilog o predužbi Amerike u stihovima i u prozi poeziji dekadentnog socijalizma, a Radina Vučetić pisala je o partizanskom westernu i stripu. Ja imam prilog o, zapravo o predužbi socijalističke prošlosti u suvremenoj prozi koji, o tranziciji, Ana Hoffman o šundu i muzičkoj cenzuri u Jugoslaviji, a Martin Pogačar, a njegov se prilog zove Game Over, računalnik i socijalizam i spomin, zapravo o informatizaciji i tehnologiji globalizacije u 80. godinama u socijalizmu. Zapravo kada smo razmišljali o ovome zborniku kojeg su uredili, čiji su urednici veliki posao su napravili Lade Duraković i Andreja Matošević, a kada smo zajedno razgovarali o ovom zborniku, u jednom se trenutku iskristalizirala jedna odluka, ono wild card, zapravo da bude generacijski, na neki način generacijski zbornik. Možeš, Igore, ti nešto o tome reći. Ja ću samo reći da, da je to primjećeno, jel, i od strane naša recenzentica Ines Prica, jel, ona priča o jednoj vrsti beziskustvenog pristupa, pa jel, imat ćete priliku listati ovu knjigu i to čem se radi. Ma da, o toj generacijskoj priči. Naslov zbornika je Socijalizam na klupi, taj smo mi naslov onda koristili kao naslov skupa i ovoga dijela za koji smo mi bili nadležni unutar sajamskog programa, ali je ono... Ako postoji veza, naravno postoji jasna veza između toga naslova ovoga zbornika, ona se očituje u tome da su se svi autori sa socijalizmom doista susreli samo na školskoj klupi, dakle u stvarnosti. Dakle, oni svi jesu rođeni tijekom 70. ili na samom početku 80. godina i 90. jesu još uvijek bili pioniri ili su eto tek bili negdje na pragu punoljetnosti. Otud manjak toga iskustva, osim dakle ako pod iskustvom ne smatramo ovu dječju percepciju socijalizma. U zadnjih 5 godina svi jesu doktorirali ili su, eto, možda čini mi se jedan autor sada negdje se sprema uskoro braniti svoju disertaciju. S te strane smo, eto, htjeli povezati tu priču na generacijski način. Ona je onda opet se posebno reflektirala na samoj konferenciji s obzirom na sastav sudionika, a ovaj naslov nam je toliko onako nekako nama barem, nadam se i drugima, dobro sjeo da ga namjeravamo koristiti i u buduće. Reći ćemo nešto o tome na samome kraju uskoro kada budemo govorili o budućim našim aktivnostima. Ono što smo još radili proteklih godinu i pol je mreža znanstvenika. Dakle, osim što postoje potpisani ugovori s ova tri instituta i što postoji ugovorena projektna suradnja s institutom za centrom za jugoistočnu Europu sa sveučilišta u Grazu, idemo i prema znanstvenicima. Dakle, osobno postoji međunarodna mreža našega centra koja djeluje na dva načina. Dakle, jedan način je jednostavno prijavom kolegi ili meni, dakle, ulazite na mailing listu i preko nje primate novosti vezane za ovu tematiku, od novih publikacija, knjiga, izložbi i tako dalje. Ideja nije da mi proizvodimo sve te novosti, nego svaki sudionik, svaki onaj, dakle, subscriber te mailing liste može sam slati informacije, one do kojih dođe, o onome što se događa na njegovoj ustanovi, o časopisu, novome, novoj knjizi, izložbi i tako dalje. Drugi segment ove međunarodne mreže CKPIS-a je popis istraživača. Zašto popis istraživača koji postoji na našim web stranicama? Eto, lista se okuplja trenutno nekih 170 gotovo znanstvenika i doktoranata. Popis istraživača kao, eto, mala baza. Mala baza imena, dakle, ako bi netko nekada htio raditi zbornike ovakve vrste, pozivati ljude na skupove, mislim da u ovoj bazi od oko 170 sada već imena doista ima dovoljan broj imena kolegica i kolega koje bi mogli pisati, govoriti, istraživati što god, dakle, vezano za teme socijalizma ili poštsocijalizma. Bila je sad
opet zadnjih dana nakon skupa jedna lavina novih prijava na ovu našu mrežu, potaknuta samim skupom. Eto, nadamo se da će taj broj i dalje rasti, što opet govori o živom interesu za ovu temu. Naravno, prisutni smo i na internetu. Većinu ovoga što smo mi danas rekli u nešto sažetijem obliku možete vidjeti na našim mrežnim stranicama, dakle to jesu sveučilišne stranice www.unipu.hr. Sa te početne stranice sveučilišta može se već ući na ovu podstranicu našega centra i na njoj pročitati sve o našoj djelatnosti, životopise kolega nas koji u centru radimo, popis ove naše, dakle, mreže istraživača, kratke vijesti o prošlim budućim događanjima, knjiga sažetaka se može, dakle, downloadati sa ovoga skupa na posebnoj podstranici koja se bavi konferencijom, naravno i program konferencije i knjiga sažetaka. Na stranici OCK pisarnici našoj biblioteci jesu osnovni podaci i kontakti vezani za ova naša izdanja i moguće download, dakle, ne samo knjige sažetaka, nego i ovoga e-kataloga sladine izložbe o pulskim glazbenim plakatima. Prisutni smo naravno i na društvenim mrežama, barem jednoj, dakle na društvenoj mreži. Imamo stranice na Facebooku na kojima koje nastojimo puniti ne samo sa svim onim što mi sami radimo, nego, dakle, svim onim što saznamo da se događa na području naše struke, nastojimo, eto, dodati i te linkove. Tu piše 720, ali sad smo negdje na oko 790 lajkova, što mislim da ovako za jedan centar ovakve vrste, dakle, koji ima 4 ili 5 suradnika i radi na jednom, na najmanjem, mislim, na doista najmanjem hrvatskom sveučilištu, da ovaj broj lajkova nije nikako mali. Koji su nam planovi za kraće ili dulje buduće razdoblje? Naravno, kanimo objaviti radove sa ovoga skupa Socijalizam na klupi. Iz ovoga broja sudionika, dakle, koji je bio blizu 90, možete već zamisliti da je to prilično težak zadatak, možda i u potpunosti neizvediv, ali razmišljamo i dalje o nekim opcijama, dakle, vidjet ćemo hoće li to biti poseban zbornik ili zbornici, hoće li to biti temati u časopisima koji se bave suvremenom poviješću, kulturologijom, antropologijom, muzikologijom, književnošću, dakle, u dogovorima smo uredništvima i vidjet ćemo koji će se način u sljedećih, eto, par tjedana ili mjesec dana pokazati najbolji i onda ćemo takvu obavijest i poslati sudionicima skupa. Odlučili smo da će se ovaj skup pod ovim nazivom istim, ali naravno uz drugačiji podnaslov, uz drugačiju temu, događati u dvogodišnjem ritmu u Puli, možda ne nužno u prosincu, možda onako u predsezoni, postsezoni, kada je do Pule, pogotovo avioletovima iz udaljenijih mjesta, lakše doći, ali doista kanimo, dakle, svake dvije godine imati skup veličine od 50 pa do ovih, eto, gotovo 90 sudionika. Vidjet ćemo kakav će biti interes, skup u trajanju od nekoliko dana koji će se, dakle, baviti što je moguće specifičnim temama, dakle, u budućnosti. Kreće nam sljedeće godine ovaj projekt politika nacionalnog identiteta i demokratizacije u Hrvatskoj i Austriji preko ove bilateralne suradnje koje naše Ministarstvo znanosti radi s pojedinim zemljama, pa smo, eto, mi kolege iz Centra za jugoistočnu Europu sa sveučilišta u Gracu prošli na tome natječaju i počinjemo tu dvogodišnju suradnju od siječnja. Prijavili smo u suradnji s kolegama sa 3-4 druge ustanove uspostavni znanstveni projekt na ovom nedavnom natječaju Hrvatske naklade za znanost, pa, eto, očekujemo što će biti tu u toj konkurenciji i kakav će konačan biti ishod. Naravno, kanimo i dalje organizirati u Puli predstavljanja knjiga, javna predavanja, tribine, okrugle stolove. I dalje svi radimo i na svojim individualnim istraživanjima i publikacijama, znanstvenim radovima, knjigama. I dalje kanimo obogaćivati, dakle, onu kutiju koja je sad već velika našeg knjižnog fonda. I naravno, ono što stoji između nas i sveučilišta, rektorata sveučilišta, to jesu dogovori o pravom uredskom prostoru i naravno budućim radnim mjestima. Naime, centar, kada je osnovan je
uz tu napomenu, u redu, podržavamo vas, ali nemojte baš tražiti novac ako ne morate. I doista je to dugo tako funkcioniralo i nismo previše tražili, ali je sveučilište doista na kraju krajeva ispalo najveći podupiratelj i ovoga skupa, ne samo u logističkom, nego doista i u financijskom smislu, pored ministarstva, grada i županije. Ali taj kolač sveučilišta doista je bio taj udio u toj torti najveći. Dakle, nadamo se da će sveučilište i dalje onda podupirati našu aktivnost, a da će se to onda vidjeti u tome da ćemo dobiti pravi prostor. Naime, sada, eto, naš centar, budući da mi svi, dakle, jesmo na svojim odjelima, svojim odsjecima i tamo radimo, centar za sada ima jedan radni stol u jednome dijelu ureda koji pripada katedri za novovjekovnu i suvremenu povijest na odsjeku za povijest. Dakle, nadamo se, naši u rektoratu nas možda čuju preko interneta, nadamo se prostoru i nadamo se da će se u budućnosti, da neće ova kriza trajati jako dugo, i da će se moći otvarati radna mjesta, ne samo preko projekata, nego i na ove druge tradicionalnije načine, tim više što postoji potreba za asistentima na odsjeku za povijest, baš za razdoblje 20. stoljeća, a to je zgodna situacija u kojoj se radno mjesto asistenta na odsjeku za povijest može naravno povezati i s centrom i zapravo jednim udarcem rješavamo dva problema, a još kad bi tih udaraca bilo 2-3, dakle da bude više ljudi, tim bolje. Eto, mislim da smo stigli do kraja ovoga našega predstavljanja. Ne znam jesu li domaćini predvidjeli pitanja, ako ih ima mi možemo na njih odgovoriti. Ako ne, hvala vam lijepa svima što ste došli i vidimo se onda. Mnogo vas koji ovdje jeste, bili ste u Puli na našem skupu, pa se nadamo da će ti kontakti ostati i da ćete nam i dalje dolaziti i da ćemo se susretati i na drugim mjestima. Hvala vam što ste došli, eto tu smo za pitanja ako ih ima. Hvala lijepo na pozivu i očekujemo vas u Puli, naravno. Hvala.